Pojava novog koronavirusa predstavlja novost i mnogi detalji nisu poznati, pa je strah od zaraze normalna reakcija. Svi psihijatri i psiholozi županijskog doma zdravlja u svoje redovno radno vrijeme dostupni su za pružanje telefonske psihološke pomoći svim građanima Primorsko-goranske županije. Koliko su zapravo ljudi u strahu i tko im se najčešće javlja? najčešće se javljaju naši, naši stalni pacijenti ali imamo i nešto roditelja zabrinutih koji brinu o tome kako te neke nove informacije prenijeti e, svoje djeci to su nekakva populacija koja se trenutno najčešće javlja kako objasniti djeci što se događa koje im informacije dati ovisi o njihovom uzrastu no jedno je sigurno djeca vide što se oko njih događa kao i reakcije roditelja i to je ono što im unosi nemir Znači, ako smo mi sami napeti, zabrinuti, ako stalno čitamo vijesti, stalno vrtimo te kanale, pričamo kod kuće o virusu, uznemireni smo, uznemirit će se i sama djeca. Ne izlagati sebe i svoje najbliže i nastaviti živjeti u ovim novim skućenim okvirima. Prilika je to da nakon onog normalnog, stresnog i užurbanog života provedemo više vremena s našim najbližima. Prije smo ovlaš samo pitali šta je bilo u školi, pa možda kažu adolescenti kad biste s njima razgovarali da ne bi roditelji ni čuli, ili roditelji koji bi se možda ljutili kako je to sve skupo u školi prošlo. Sada imamo više vremena, htjeli mi to priznati ili ne, ali možemo ga nekako drugčije izorganizirati, da uključimo i ostale članove obitelji budite informirani ali nemojte tome robovati vratite se svojim hobijima pročitajte knjigu koju ste nedavno kupili i zaboravili na polici samo su neki od savjeta takve stvari razgovaramo sa građanstvom koje nas obično nazove panično koliko će to trajati kako da se ja ponašam a sad pravu rečenicu koliko će to trajati nitko od nas ne zna pa čak ni znanstvenici ni epidemiolozi se ne usude prognozirati dakle prilagoditi se situaciji u kojoj jesmo u ovom je trenutku važno stvoriti osjećaj kontrole. Moramo se organizirati i napraviti raspored svojih aktivnosti. Od tada do tada ću, ne znam, pit kavu, čitat knjigu, nešto raditi sa obitelji. Znači baš onako jedan pravi raspored koji nam pruža okvire i samim time stvara, stvara osjećaj kontrole. Ipak ima i onih koji se ne snalaze najbolje u ovim novim okolnostima, odnosno kojima savjet telefonom nije dovoljan iako vidimo da je to prešlo nekakvu granicu sa pacijentom se uvijek može dogovoriti sastanak može se korigirati terapija uh -huh. što se baš tiče same, same terapije i vidjeti nekakav daljnji proces liječenja to naravno nije isključeno psihološku pomoć traže i osobe u samoizolaciji neki od njih na sreću imaju veći prostor za sebe u kojem provode vrijeme u samoizolaciji dok ima i onih koji to vrijeme moraju provesti u jednoj manjoj sobi što im predstavlja dodatan teret Onda se jako boje koji su u sami u sobi, dakle da li trebam kad dignem kvaku, da li ću ja svoje zaraziti, da li će oni imati posljedice i tako dalje. Taj strah njihov dolazi do nekakvog panečnog nivoa. Naravno ima i ljudi koji žive sami. Za njih je najbitnije da zadrže kontakte znači pričati telefonom se čuti sad tu veliku ulogu imaju društvene mreže one mogu imati kontraefekt naravno ali što se tiče održavanja kontakata to je nešto što je u ovoj situaciji izrazito važno to je nešto što nam daje osjećaj da negdje pripadamo da smo bliski s nekima i osim toga stvara taj osjećaj da nismo sami u ovoj cijeloj situaciji svi smo u to uključeni i svi smo sada u, u istom ajmo reći balonu osobe starije životne dobi posebno su ugrožene ovom situacijom ja apeliram na svo naše građanstvo, ako imaju uh, nekakvog susjeda, susjedu koji su osamljeni, da im ne bude teško, neka se organiziraju. Kad neko ide u dućan, da susjedi na petom katu pozvone, da ju pitaju da li šta treba i da to donesu. Dakle, da se naši stari sugrađani jednostavno ne izlažu, ako, im, ako mlađi mogu donesti uh, sebi, da i njima to učine. Budimo odgovorni, čuvajmo sebe i druge i slušajmo preporuke stožera, a možda nas ova situacija za koju nitko ne zna koliko će potrajati, napravi boljim i osjećajnijim ljudima i vrati nekim vrijednostima koje smo u brzini života zaboravili.